Dobro jutro ili dobar dan svima. I drago mi je da mogu danas biti sa vama i evo, dužan sam podijeliti pozove iz Baptističke crkve iz Krapine koji se znali da dolazim ovdje i rekli da vas sve danem pozdraviti. Naime, moja supruga i ja smo iz Zaboka i već 6 godina živimo tamo. Inače sam iz Mačkovca, rodom tamo, Međimure, gore na sjeveru. Kao što je ovdje i Mladen, kojeg dugo nisam vidio. Tako da evo, drago mi je da sam po prvi puta u Splitu ovih dana i doista uživam i hvala vam još jednom za gostoprimstvo i od strane evo, i brata Uwe Millera i Dražena Radmana, doista smo zahvalni kada dolazimo iz drugih krajeva da imamo gdje biti, tako da Bogu hvala na tom zajedništvu koje nam On omogućuje. Također, možda koji znate, ne znam ako ga svi znaju, ali brat Pepek iz naše crkve ili Josip Ščurec, on mi je rekao da je bio ovdje i da je podijelio citiranje Božje riječi, tako da je on dao posebno pozdraviti za vas koji ste bili tom prigodom. Uglavnom, toliko od pozdrava. I danas bih htio sa vama podijeliti poruku iz Božje riječi, iz mudrosne literature, koja uključuje mudre izreke i knjigu propovjednika. Ali evo, prije toga bih ti još ukratko se pomoliti. O Bože na nebu, doista smo zahvalni za novu prigodu koju si nam dao da budemo zajedno kao tvoja duhovna obitelj. Radosni smo što si nam ti po svojoj velikoj milosti u spasenju Isusa Krista omogućio da budemo ovdje, da imamo tu vječnu perspektivu na ovaj život u kojem se nalazimo, da znamo da ovo nije sve, da dolazi nešto mnogo bolje i da već sada s tobom usred patnje i problema imamo najboljeg savjetnika, imamo najboljeg tještelja na kojeg se možemo osloniti. Hvala ti doista na tome. Uvedi nas i ovo današnje proučavanje da bi doista bilo korisno za svakoga od nas pojedinačno. Da bi tako ti primio slavu koju doista i zavređuješ. I to molimo u tvoje ime. Amen. Evo, za početak možete otvoriti na prvo poglavlje mudrih izreka i čitat ćemo u prvom poglavlju mudrih izreka 8. reda. I Božja riječ kaže tamo sljedeće: poslušaj, sine moj, pouku oca svoga i ne odbaci naputak svoje majke. Ovo je sam početak knjige mudrih izreka gdje nam Solomon, za kojeg smo uvjereni da je, kao što čitamo u prvom stihu, i autor ove knjige, ističe tu istinu da ovu knjigu je primarno namijenio svom sinu. Poslušaj, sine moj, pouku oca svoga i ne odbacuj naputak svoje majke. I kada si postavimo pitanje tko je otac, a tko je sin, ovim stihovima, znamo da otac koji piše to je Solomon, autor knjige mudrih izreka, a sin kome on piše, stručnjaci su zaključili da se radi o njegovom prvorođenom sinu Roboamu, o kojem ćemo i kasnije malo više čitati. I dakle, kada čitam ovu knjigu, moramo imati u vidu da Solomon kao otac, on je u životu koji je proživio htio staviti mudrost prije svega svojoj obitelji, svome sinu koji će ga naslijediti. I zato, kada čitam ovu knjigu, naslovio sam ovu današnju temu kako čitati mudre izreke. Kako, kada čitamo mudrost koju je Bog dao Solomonu, što možemo doista izvući iz toga. I prije toga, kao razlog zašto ovo želim podijeliti sa vama, jeste da si postavimo pitanje na koji način uopće čovjek može učiti mudrost.
Ili kako čovjek može primati mudrost od Boga? Ako si postavimo pitanje na koje načine čovjek uči životne lekcije, onda odgovor na to pitanje, barem u suštini, postoje dva načina. Čovjek ili sluša ili čita i onda to prihvaća, ono što vidimo u našim školama, i prihvaća činjenice, živi po tome ili radi posao za koji ga u školi osposobljavaju. A drugi način kako čovjek može učiti jeste iskustvo. Doživimo nešto na vlastitoj koži i onda učimo iz toga, ili poznato u našem narodu znamo reći da učimo na svojim greškama. I povezano sa ovim drugim načinom učenja, iskustvenom, jeste učenje gledanje. Kada gledamo na druge i onda učimo na njihovim greškama. I u tom kontekstu skloni smo, što je i vrlo prirodno, povjeriti naše, ako se radi o zdravlju, iskusnom doktoru. Ili ako želimo graditi kuću ili neki namještaj, ili kao što ste i ovdje nedavno uređivali ovaj lijepi prostor, iskusnom majstoru koji zna svoj posao, za kojeg znamo da će obaviti to kako treba. Međutim, kada razmišljamo o duhovnosti, kršćanskom životu, to nije tako, to nije isto. Kada si postavimo pitanje na koji način mi kao vjernici možemo učiti Božju mudrost, odgovor je znatno drugačiji. I to me dovodi do glavne teze današnje poruke, za koju nadam se da će nam i ostati nakon što odemo našim kućama, a ona glasi: mudrost se ne stječe iskustvom, već poslušnošću Božoj riječi. I kad govorimo o mudrosti ovdje, to je ona Božja nebeska ili biblijska mudrost. To je mudrost koja dolazi iz Božje riječi. To je mudrost koju, kada ćemo čitati primjer Solomona, on primio od Gospodina. Zato ne govorim ovdje o mudrosti svijeta, o mudrosti kako treba napraviti dobru kuhinju, dobru zgradu, kako dobar doktor treba izvršiti operaciju. Govorimo o Božoj mudrosti koju nalazimo u njegovoj riječi, i ona se ne stječe iskustveno, ona se stječe poslušnošću Božoj riječi. I Solomon kao autor knjige i otac koji piše svom sinu, za njega sigurno smo mogli čuti da je nažalost u svom životu doživio veliki pad ili velike padove. I kao kršćani možemo gledati na njegov život i reći: najmudriji čovjek na svijetu, i on je doživio pad, on je iskustveno naučio, što ćemo vidjeti kasnije u propovjedniku, pa onda mogu i ja. Kao što je on pao, mogu ja pasti i mogu ja na taj način učiti mudrost koju Bog želi. A to me potaklo na razmišljanje, kada čitamo mudrosnu literaturu kralja Solomona, kako je on pisao, s kojim stavom je pristupao pisanju ovih knjiga. Možete zajedno sa mnom krenuti na knjigu propovjednika. To je druga knjiga koju je mudri Solomon napisao. I u drugom poglavlju knjige propovjednika čitat ću od prvog retka. I on ovdje daje sliku sebe, svoj opis njegovog života, kako je to izgledalo kod njega, njegova potraga za mudrošću. Što je doživio u svom životu, i čitamo propovjednik 2.1. Tada rekoh u srcu svom: daj da okušam užitak i vidim što naslada pruža. Ali gle, i to je ispraznost. O smijehu rekoh: ludost je, a o žitku čemu valja? Odlučih tijelo krepiti vinom, a srce posvetiti mudrosti, poželjih prigrliti i ludost, kako bi spoznao u sreću ili ljude ono što se pod nebesima čine,
za izbrojni dana svojega života. Učini velika djela, sazira sebi palače, zasadi vinograde, uredih perivoje i vočnjake, nasadih u njima vočke svakojake, načinih jezera da plodna staništa natapa. Nakupovah robova i robinja, imadoh i sluge domaće, a tako i stada krupne i sitne stoke, više nego itko prije mene u Jeruzalemu. Nagomila srebra i zlata i blaga kraljeva i pokrajina. Nabavih pjevače i pjevačice i svakog raskoša ljudskog, sve škrinja na škrinju. I postaduh tako velik, većino bilo tko prije mene u Jeruzalemu, a nije me ni mudrost moja ostavila. I što god su mi oči poželjele, nisam im uskratio, niti brani srcu svojemu kako veselja, već se srce moje veselilo svakom trudu mojem i takva bi nagrada svakom mojem naporu. A onda razmoti sva svoja djela, sve napore što uloži da do njih dođem i gle, sve je to opet ispraznost i pusta tlapnja i ništa nema valjano pod sunce. I ovdje čitamo opis čovjeka, život čovjeka koji doista nije živio, kako kaže, ni prije, ni poslije njega. Ovo je čovjek kojeg i dan danas rijetko možemo sresti. Čovjek koji je imao ne samo bogatstvo da si može priuštiti, on je imao tu vlast i moć, imao određenu poziciju, utjecaj koji mu je mogao također pribaviti sve što su mu oči poželjele. Čitali smo u 8. stihu na kraju, sve škrinja na škrinju, to je bio njegov život. Čovjek pun bogatstva. 10. stih na početku, što god su mi oči poželjele, nisam im uskratio. Moramo se priznati da, iako bi mi mnogo toga htjeli, mnogo toga željeli, ali sigurno nismo u okolnosti u kojoj je Solomon bio. On je doista čovjek koji je životu htio isprobati sve, htio iskušati sve što život može dati. I ja ću reći sada, nažalost, učio je to iskustveno. A to nama ne daje izgovor da slijedimo njegov primjer. I do toga ćemo doći, ali možemo sad okrenuti na prvu knjigu Kraljevima. Prva knjiga Kraljevima i malo više ćemo se zadržati u njoj. Prva Kraljevima i počet ćemo od 3. poglavlja koji nam daje opis Solomonovog početka, kako je uopće započeo svoj život, svoju službu kao kralj u Jeruzalemu. I da vidimo kako se taj životni put kod njega razvijao. I 3. poglavlje prve Kraljevima, čitamo 4. stiha, kaže sljedeće. To je nakon vladavine Davida, njegovog oca, trebalo odlučiti tko će preuzeti vodstvo, tko će preuzeti kraljestvo. I 4. stih kaže, kralj ode u Gibeon da prinese žetvu, jer ondje bijaše najveća užvišica. Solomon prinese 1000 paljenica na tom žetveniku i u Gibeonu se Jahve javi Solomonu noću u snu. I Bog reče, traži što da ti dade. Ako se malo ovdje zadržimo, kada čitamo i Stari i Novi Zavjet, na nijednom mjestu u Bibliji ne možemo naći ovako direktan govor od Boga čovjeku, gdje kaže što god želiš, ja ću ti dati. Istina je da je Bog u mnogo navrata i na mnogo načina govorio određenim pojedincima u Bibliji, ali na ovaj način, ovim riječima, doista nitko nije doživio. Što god želiš,
ja ću ti dati. I u 6. stihu dalje čitamo Solomonov odgovor. I on kaže, veoma si nakon bio mnom sluzi Davidu, mom ocu, jer je hodio pred tobom u vjernosti, pravednosti i poštenju svoga srca. I sačuvao si mu tu veliku milost i dao si da jedan od njegovih sinova sjedi na njegovu prestolju. Sada, Jahve, Bože moj, ti si učinio kraljem slugu svoga na mjesto mog oca Davida. A ja sam još sasvim mlad, te još ne znam vladati. Tvoje sluga usred naroda koji si izabrao, naroda brojnog koji se ne da izbrojiti ni popisati. I 9. stih, vrlo važan, kaže, podaj svom sluzi pronicavo srce da može suditi tvom narodu, razlikovati dobro od zla, jer tko bi mogao upravljati tvojim narodom koji je toliko velik. I Bogu hvala, možemo reći, što je Solomon želio, kada ga je Bog pitao, upravo što smo čitali. Tražio pronicljivo srce, tražio mudrost od samog Boga. 10. stih kaže da je to bilo milo Jahvi što je Solomon zamolio i zato mu Jahve reče, jesi to tražio, a nisi iskao ni dug život, ni bogatstva, ni smrti svojih neprijatelja, nego pronicljivost u prosuđivanju pravice, evo ću učiniti po riječima tvojim. Bog mu je dao srce mudro i razumno, kako nije imao nitko prije tebe, niti će ga imati itko poslije tebe. I 13. stih kaže da mu je dao i ono što nije tražio. Ali važno za razumjeti i za zapaziti, 12. stih, Bog je taj koji je Solomonu dao mudrost. Od Boga je Solomon primio mudrost po kojoj je poznat kao što ćemo vidjeti. I nedugo nakon ovog događaja, već u 3. poglavlju čitamo prvi izazov koji je Solomon imao kao kralj. Barem što imamo zapisano Božje riječi. I time čitamo u 23. retku 3. poglavlja tu poznatu priču kada su dvije žene pristupile kralju Solomonu i obje su imale djecu. Jedno dijete je, nažalost, umrlo. I one su se prepirale čije je živo dijete. I tim stavom su došle do kralja Solomona. I čitat ćemo 23. stiha kako je Solomon odgovorio. Kako je Solomon primijenio mudrost koju je primio od gospodina. 23. reda kaže, a kralj onda progovori, ova kaže, ovaj živi moj sin, a onaj mrtvi tvoj. Druga pa kaže, nije, nego je tvoj sin mrtav, a moj je živ. Donesite mi mač, naredi kralj. I donesoše mač pred kralja, a on reče, rasjecite živo dijete nadvoje i dajte polovinu jednoj, a polovinu drugoj. Tata ženu, majku živog djeteta, zabolje srce za sinom i povikao na kralju. A, gospodine, neka se njoj dadne dijete, samo ga nemojte ubijati. A ona druga govoraše, neka ne bude ni meni, ni tebi, rasjecite ga. Onda progovori kralj i reče, dajte dijete prvoj, nipošto ga ne ubijajte, ona mu je majka. Nakon njegove odluke, njegove presude koje je donio kao mudar i pravedan sudac, 28. reda kaže, sav je Izrael čuo presudu koju je izrekao kralj i poštovali su kralja jer su vidjeli da je u njemu božanska mudrost za izricanje pravde. Ponovo govorimo o božanskoj mudrosti, govorimo o mudrosti Božje riječi, a ne mudrosti ovoga svijeta. Na samom početku dobro je tražio, dobro je primjenjivao tu mudrost koju je primio od gospodina. I kada čitamo dalje u 5. poglavlju, barem u ovom prevodu to počinje u 9.
retku i do 14. retka gdje čitamo o Solomonovoj slavi koju je imao. I u 5. poglavlju iste knjige od 9. stiha kaže: Jahve dao Solomonu mudrost i izuzetnu razboritost i srce široko kao pjeska na obali morskoj. Ponovo, to je dolazilo od samog Boga. Mudrost je Solomonova bila veća od mudrosti svih sinova istoka i od sve mudrosti Egipta. Bio je mudriji od svih ljudi, od Etana, Ezrahanina, od Hemana, Kalkula i Derde, sinova Mahalonovih. Njegovo se ime prenosilo među svim narodima u naokolo. Izrekao je 3000 mudrih izreka. 3000 mudrih izreka. Netko je izračunao da u mudrim izrekama koje mi imamo u Bibliji sve zajedno postoji 851 izreka kralja Solomona. Znači da to nije sve. Napisao još mnogo toga što nije zapisano u Bibliji. I pored izreka, njegovih je pjesama bilo 1005. Zborio je drveću od sedra što je na Libanonu pa do izopa što klija na zidu. Raspravljao životinjama, pticama, ogmazovima i o ribama. Dolazili su od sviju naroda da čuju mudrost Solomonovu, od svih zemaljskih kraljeva što su čuli glas o njegovoj mudrosti. Ne samo da je bio pravedan sudac, da je pravedno donosio odluke, ovdje čitamo da se on bavio književnošću, biologijom, zoologijom, bio je znanstvenik svog vremena, mogli bismo reći. Čovjek, kralj, koji nije bio samo na svom prestolju, nije bio taj koji je samo mirovao, on je vrlo aktivno živio, istraživao, pokušavao razumjeti stvoreni svijet oko sebe. I ne samo to, ako čitamo od 5. poglavlja nadalje, skroz do 8. poglavlja, vidimo poglavlja koje govore o Solomonu kao graditelju, arhitektu, umjetniku, dizajneru. On je bio dobar političar i ekonomist. Gradio je Božji hram, što nije bila mala stvar. Svi materijali potrebni za gradnju hrama i gradnju njegovog dvora nisu bili dostupni u Izraelu. Trebalo je ići i u druga mjesta i on je doista vodio to kao mudar čovjek, kao mudar graditelj, političar. I onda možda najljepša ili najpoznatija priča koju čak uče, koliko sam čuo, i na filozofskom fakultetu, a ona se nalazi u 10. poglavlju, ta poznata priča kada je kraljica od Sabe, kraljica od istoka, došla vidjeti i uvjeriti se ono što se priča o njemu. I ovo poglavlje, ovaj odjeljak nam govori o Solomonovom utjecaju koji je imao na druge narode, ne samo u Izraelu, nego se njegov glas pročuo i diljem onog svijeta. I 10. poglavlje od 1. stiha čitamo: Glas koji je u Jahvinu imenu stekao Solomon dopro je do kraljice od Sabe. Zato ona dođe do Solomona iskuša zagonetkama. Došla u Jeruzalem s golemom pratnjom, s devama koje su nosile mirise, nebrojeno zlato i drago kamenje. Došavši k Salomonu, porazgovori se s njim o svemu što joj bijaše na srcu. Solomon joj odgovori na sva pitanja. Nije mu bilo skriveno ništa što joj ne bi umio objasniti. Kad kraljica od Sabe vidje mudrost Solomonovu, dvor koji bijaše sagradio, jela na njegovu stolu, odaje njegove i dvorane, otmjenost njegove posluge i njihova odjela, njegove pehanike i paljenice koje prinio u domu Jahvinu, zastade joj dah. Bila je bez teksta, rekli bismo danas. Ostala je bez
teksta, nije imala što za reći. Ali ipak, u 6. stihu čitamo što je odgovorila kralju. Istina je bila što sam u svojoj zemlji čula o tebi i o tvojoj mudrosti. Ali nisam htjela vjerovati što se pripovijeda dokle god nisam došla i vidjela na svoje oči. I doista, ni pola mi nije bilo rečeno, ti nadvisuješ u mudrosti i blagostanju slavu koju sam čula. Blago tvojim ženama, blago onim tvojim slugama koji su neprestano pred tobom i slušaju tvoju mudrost. Neka je blagosloven Jahve, Bog tvoj, komu si toliko omilio da te postavio na prestolje Izraela. A to što Jahve uvijek ljubi Izraela, postavio te kraljem da činiš pravo i pravicu. Ponovo Solomon u utjecaju na druge narode, ne samo što je bio slavan u svom narodu Izraelu, to se pročulo diljem ondašnjeg svijeta. I ovdje u 10. poglavlju, u 23. u biti dosta 10. poglavlja ostatku govori i o Solomonovom bogatstvu, a pročitat ću samo od 23. retka gdje kaže: tako je kralj Solomon natkrilio sve zemaljske kraljeve bogatstvom i mudrošću. Sav je svijet želio vidjeti Solomona i čuti mudrost koju mu je Bog ulio u srce. Svatko mu je donosio dar, srebro i zlatno posuđe, haljine oružja, mjomirise, konje i mazge iz godine u godinu. I ovdje, ovo što smo čitali, doista nam Božja reč predstavlja čovjeka kakvog rijetko kad možemo sresti. Danas u svijetu znamo za mnoge bogate osobe ili najbogatije osobe, ali ni blizu nisu u mudrosti jednaki kralju Solomonu. Tako da doista možemo reći da je jedinstvena osoba u cijelom čovječanstvu. Bog mu je dao mudrost, primio je od Gospodina, u poniznosti je tražio to od njega na početku svoje službe, koristio je u donošenju presuda, koristio je u gradnji hrama, koristio je u tom znanstvenom smislu istraživanja svega stvorenoga, koristio je u utjecaju prema drugim narodima. Doista rijetki primjer kakvog možemo naći u svijetu. Ali nažalost, to nas je dovelo do 11. poglavlja u Prvoj kraljevima, 11. poglavlje gdje čitamo o Solomonovom padu. Nažalost, najmudriji čovjek na svijetu ipak je pao. To nam samo govori koliko smo i svi mi u opasnosti da padnemo. Ali čitat ćemo prije svega što nam Božja riječ otkriva o Solomonovom padu i koji je bio njegov problem. 11. poglavlje, prvih 8 stihova, čitamo sljedeće. Kralj je Solomon uz kćer Faraonovu volio mnoge žene tuđinke. Moabke, Amonke, Edomke, Sidonke i Hetitkinje. Od svih naroda za koje Jahve rekao Izraelcima, nećete odlaziti k njima i oni neće odlaziti k vama. Oni će zacijelo krenuti vaša srca svojim bogovima. Njima se priklonio Solomon svojom ljubavlju. Treći stih je gotovo nezamisliv kada ga čitamo. Imao je 700 kneževskih žena i 300 inuća, zajedno 1000. I što su one činile? Njegove su žene zavodile njegovo srce. I četvrti stih, ključni stih. I kada je Solomon ostario, njegove su mu žene okrenule srce prema drugim bogovima.
i srce njegovo nije više potpuno pripadalo Jahvi kao što je pripadalo srce njegova oca Davida. Solomon je išao za Aštartom, boginjom Sidonaca i Milkomom sramotom Amonaca. Činio ono što ne bijaše pravo očima Jahvinim i nije se sasvim pokoravao Jahvi kao što se pokoravao njegov otac David. Tako sagradi Solomon uzvišicu Kemošu, sramoti Moabaca na gori istočno od Jeruzalema. I Milkomu sramoti Amonaca, te učini za sve svoje žene tuđinke koje su prinosile kad svojim i žetve svojim bogovima. Žene su te koje su kod Solomona bile mano, koje su u starosti, 4. stih, okrenule njegovo srce od Gospodina. I zato ponavljam ovdje tu glavnu tezu naše poruke, da se mudrost, Božja mudrost, ne stječe iskustvom, već poslušnošću Božoj riječi. Solomon, iako mudar, zbog mudrosti koju je primio, on tu mudrost nije smio ostaviti u nekakvom leru, u pasivi. Mudrost se trebala poslušnošću izgrađivati, ali on je učinio, 11. poglavlje, sve što je Bog zabranio. 2. stih, čitamo, od svih naroda za koje Jahve rekao Izraelcima nećete, nije poslušao. Ponovo kada čitamo da je Solomon u starosti skrenuo, u svijetu kada netko govori o mudracima, o mudrim osobama, često imamo tu sliku starca u sjedoj kosi, sjedoj bradi kojemu svi dolaze da čuju mudrost od njega, ali Biblija kao da poriče tu ideju da je starost obilježena mudrošću. U Bibliji starost ne znači uvijek mudrost. Niti mladost ne znači uvijek ludost. Može biti i jedno i drugo, jer, da ponovim, to nije vezano uz godine našeg života, uz godine iskustva što smo proživjeli, već poslušnošću Božoj riječi. I možemo sad okrenuti na drugu knjigu Ljetopisa, da na brzinu vidimo primjer primatelja knjige Mudrih izreka, sin kojemu je Solomon pisao, da vidimo kako je on poslušao ili ne poslušao, živio ili ne živio mudrost koju mu je otac napisao. Druga Ljetopisa i u 10. poglavlju ćemo se zadržati, ali ću pročitati zadnji stih 9. poglavlja koji kaže: potom je počinio kod otaca, misli se na Solomona, i sahranili su ga u gradu oca mu Davida, a na njegovo se mjesto zakraljio sin Robam. To je taj Robam koji je vladao nakon Solomona, to je taj sin za kojeg stručnjaci vjeruju da je pisao mudre izreke. I 10. poglavlje, 1. stih, čitamo sljedeće: tada Robam ode u Šekem, jer su u Šekomu došli svi Izraelci da ga zakralje. Čim to ču, Nebatov sin Jeroboam, koji je bio u Egiptu, kamo bijaše pobjegao pred kraljem Solomonom, vrati se iz Egipta, jer bijahu poslali ponji, dozvali ga. Kad dođuše Jeroboam i sav zbor Izraelov, rekoše Roboamu. I ovo je nakon Solomona pojavila se ta podijeljenost među narodom, gdje su trebali donijeti odluku ko će nastaviti kraljevati. I druga knjiga Ljetopisa, 10. poglavlje, nam dalje kaže u 4. retku: tvoj nam je otac nametnuo težak jaram. Ti nam sad olakšaj tešku službu svog oca i teški jaram koji metnu na nas, pa ćemo ti služiti. On im odgovori: za 3 dana dođite opet meni i narod ode. I ovdje vidimo Roboama
koji je učinio ili živio po mudrosti koju je primio od oca u mudrim izrekama. Nije narodu odmah dao odgovor, već je rekao, odite, pričekajte da razmislim, da ne dam odgovor u nekoj reakciji na brzinu, već da mogu promisliti. Ali u 6. stihu čitamo dalje, tada se kralj Robam posavjetova sa starcima koji su služili njegovu ocu Salomonu dok je bio živ i upita ih. I ponovo bio je, prakticirao je mudrost. Savjetovao se sa drugima. U ovom slučaju sa starcima. Poslušao je, kao što čitamo u Mudrim izrekama, da je u mnoštvo savjetnika spas. I kaže dalje u 6. stihu, što savjetujete da odgovorim ovom narodu? A on im odgovoriše, ako dovoljiš tim ljudima, budeš im blagonaklon i odgovoriš im lijepim riječima, oni će ti uvijek biti sluge. 8. stih kaže, ali on odbaci savjet što mu ga dadoše starci i posavjetova se s mladićima koji su odrasli s njim i bili mu u službi. Ovdje kao da je već malo odlazio od mudrosti, ali ipak i dalje tražio savjet, ali nije bio zadovoljan sa savjetom koji je primio i išao je dalje. I 10. stih kaže, odgovoriše mu mladići koji bijahu s njim odrasli, narodu koji ti je rekao, tvoj nam je otac nametnuo jaram, a ti nam ga olakšaj, odvrati ovako. Moje mali prst deblji od bedra mog oca. Dakle, moj vam je otac nametnuo težak jaram, a ja ću još otežati vaš jaram. Moj vas je otac šibao bičevima, a ja ću vas šibati bičevima sa željeznim štipavcima. 12. stih. Trećeg dana dođe Jeroboam i sav narod Roboamu, jer im kralj bijaše naredio, vratite se k meni trećeg dana. Kralj im oštro odgovori, odbacivši savjet starijih, odvrati po savjetu mladih. Moj otac otežao vaš jaram, a ja ću još dometnuti nanj. Moj vas je otac šibao bičevima, a ja ću vas šibati bičevima sa željeznim štipavcima. Kraj dakle, ne htjede poslušati naroda, jer tako priliči Bog da se ispuni riječ što je preko Šilonjanina Ahije kazan Nabotov sin Jeroboam. I zaključak ove drame, 16. stih kaže, kada Izraelci vidješe gdje se kralj oglušio, odgovori mu narod. Kakav dio mi imamo s Davidom? Mi nemamo baštine s Jišovim sinom u šatore Izraele sav se dom. Sad se Davide brini za svoj dom i sav Izrael ode pod svoje šatore. Nažalost, Roboam je na kraju pokazao da on želi doživjeti, on želi iskusiti, on želi isprobati život, što znači vladati. Nije prakticirao poslušnost, već se oglušio. Nije prakticirao mudrost i rezultat koji imamo u 11. poglavlju čitamo o tom rascjepu koji se dogodio. Nastalo su sjeverno-južno kraljevstvo, izraelski narod više nije bio jedinstven, nego su se podijelili. Nažalost, čitamo dalje u kraljevima i ljetopisima koliko su i međusobno ratovali. Tako da žalosna priča koliko sin koji je primio mudre izreke od svog oca nije poslušao, već je htio isprobati. Htio reći, ja želim učiti na svojim greškama. I krivo razmišljanje koje ponekad i mi možemo imati kada govorimo o mudrosti, kada govorimo o životu, o kršćanstvu, a proizlazi iz ovoga, jeste da netko iskusi, netko doživi nešto, bilo da se to radi gubitak posla, na primjer, gubitak voljene osobe,
neki napad možda doživljava i tek tada osoba može razumjeti drugo koji je to isto doživio. I da, to može biti, to stoji. Ali ovdje kada govorimo o mudrosti koja se stječe poslušnošću Božoj riječi, možemo zaključiti da onaj tko prebiva u riječi razumije, jer Božja riječ je dostatna. 2. Petrova, ako želite možete otvoriti, 2. Petrova poslanica, čitamo u prvom poglavlju poznati tekst, 2. Petrova, prvo poglavlje, čitam 3. stih, kaže: doista pospoznaje njega, misli se na Isusa Krista, koji nas pozva slavom svojom i krepošću, božanska nas je snaga njegova obdarila svime za život i pobožnost. I ovaj stih nam govori o Isusu Kristu, govori nam o Isusu Kristu koji je također kao ta riječ koja se utjelovila, riječ koju mi imamo i danas na stranicama naše Biblije, da je ta riječ dostatna, da je ona božanska snaga koja nas obdaruje svime što je potrebno za život i pobožnost. I to bi nama trebao biti i ohrabrenje i poticaj da razmišljamo na ovaj način, da ja kao brat, ja kao sestra u Kristu, ako prebivam u Božoj riječi, ako se ispunjavam Božom riječi, iako nisam doživio ili doživjela isto što i brat ili sestra, ali kroz Božju riječ ja mu mogu biti ohrabrenje. Ja mu mogu dati mudar savjet koji nalazimo u njoj. Kroz Božju riječ možemo biti podrška jedni drugima. I da to još više vidimo u mudrosnoj literaturi, i ta ideja kako je Solomon s kojim stavom pisao mudre izreke, i tu bi dodao knjigu propovjednika, s tim stavom da se i mudrost ne stječe iskustvom, već poslušnošću Božoj riječi. Mudre izreke, 2. poglavlje, malo ću preskakati neke stihove, ali u 2. poglavlju mudrih izreka od 1. stiha čitamo sljedeće. Što je zapravo Solomon želio, što je zapravo Solomon htio da njegov sin, a i mi danas, prakticiramo. Od 1. stiha 2. poglavlja mudrih izreka on kaže sljedeće: sine moj, ako primiš moje riječi i pohraniš u sebi moje zapovjedi i uhom svojim osluhneš mudrost i obratiš svoje srce razboru, jest, ako prizoveš razum i zavapiš za razborom, ako ga potražiš kao srebro i tragaš za njim kao skrivenim blagom. I 5. stih: tada ćeš shvatiti strah Gospodnji i naći ćeš Božje znanje, jer Jahve daje mudrost. Iz njegovih usta dolazi znanje i razboritost. On pravednicima pruža svoju pomoć i štiti onih koji hode u bezazlenosti. Jer on štiti staze pravde i čuva pute svojih pobožnika. I 9. stih ponovo: tada će shvatiti pravdu, pravicu i pravednost i sve staze dobroga. Solomon nije govorio: idi u život, iskušaj život, uči na svojim greškama i tada ćeš naučiti mudrost. Ne. 1. stih: primi moje riječi, pohrani ih u sebi, osluhni mudrost, obrati srce razboru, prizovi ga, zavapi za njim, potraži, tragaj za njim. I 5. i 9. stih kažu: tada ćeš shvatiti strah Gospodnji, naći Božje znanje. I 6. stih: jer Jahve daje
mudrost. Iz njegovih usta dolazi razboritost. Ako smo uvjereni da Bog danas i nama govori kroz svoju riječ, onda ako se punimo njegovom riječu, proučavamo ju, živimo ju, na taj način učimo njegovu mudrost, koju uz njegovu pomoć, pomoć Duha Svetog, trebamo i prakticirati u našim životima. I da vidimo iz knjige propovjednika, na samom kraju, 12. poglavlju, stručnjaci su uvjereni da je ovu knjigu propovjednika napisao pod kraj svog života, gdje je prošao i kroz taj slavni početak i kroz taj pad u svom životu, i na kraju piše, osvrćući se na život koji je živio, daje svoje završne misli. I knjiga je inače vrlo uzbudljiva, iako i obiluje tom ispraznošću. Ali na kraju, 12. poglavlju, Solomon kaže sljedeće. Njegov zaključak na kraju života, zadnja dva stiha čitamo sljedeće. 12.13 kaže, čujmo svemu završnu riječ. Završnu riječ najmudrijeg čovjeka na svijetu, koji je pao, koji je vrlo skrenuo, ali evo što on kaže. Boj se Boga i izvršuj njegove zapovjedi, jer to je sav čovjek. Jer svače skrivena djela, bilo dobra ili zla, Bog izvesti na sud. Ponovo ne kaže iskusi, doživi. Čak niti ne kaže uči na greškama drugi, iako i to nalazimo u Bibliji. Ali ono najprimarnije što ohrabruje, što želi da ostavi svom slušateljstvu ili čitateljstvu, kada čitamo mudrost koja je zapisana na stranicama Bože reči, naš primarni cilj, naš primarni stav bi trebao biti strah pred Bogom, boj se Boga, izvršuj njegove zapovjedi. Drugim rečima, poslušnost Bogu, poslušnost njegovoj riječi, njegovim zapovjedima. I to imamo sad vremena prolaziti kroz cijelu mudrostnu literaturu, ali nas može sačuvati u životu od mnogih grešaka, od mnogih nevolja, mnogih šteta koje si možemo nanijeti. I da, Bog će ponekad dozvoliti, kao što je dozvolio Solomonom životu, da se opečemo, ali on nas uvijek želi potaknuti da smjerimo pogled prema Bogu, prema njegove riječi koje nam je ostavio, i da nju shvaćamo, da o njoj razmišljamo kao dostatnoj riječi za život i pobožnost. I sada kada čitamo ovu literaturu, kada znamo tko je autor, nemojmo imati izgovor, Solomon je pao, pa mogu i ja. Imamo taj stav, jer su i same izreke i propovjednik pisani s tim stavom, da je Božja mudrost dovoljna. Ne trebam iskusiti kako bih razumio ili postao mudar, jer se Božja mudrost stječe poslušnošću Božoj riječi. Amen. U Bože na nebu, hvala ti što kada si nas spasio, kada si nam dao vječni život koji već sada živimo, nas nisi ostavio same, nisi nas ostavio neupućene, nisi nas ostavio bez jasnih vodilja. Dao si nam tvoju riječ, dao si nam Duha Svetoga da bismo mogli razumjeti istine zapisane u njoj. Hvala ti za učitelje koje imamo, koji nas mogu poučavati, daj da bismo cijenili njihove službe u našim crkvama. Hvala ti da imamo jedni druge, da smo svi pozvani ispunjavati se tobom, Svetim Duhom, kroz tvoju riječ, da bismo mogli pomoći bratu i sestri u nevolji, ohrabriti ga kada
je potrebno. Da bi mogli plakati s njim kada on plače. Da bismo ga znali potaknuti na predani život za tebe. Hvala ti da nas tvoja riječ osposobljava za to. I zato nam pomozi da bismo i nju cijenili, da bismo težili živjeti po njoj. Znamo da smo grešnici i da nam je to teško, ali hvala ti da imamo tvoju pomoć. I da ne bismo zaboravili na tebe koji nas osnažuješ da to činimo. I Bože, u svemu tome želimo da hvala, slava, čast doista pripadne tebi kroz naše živote. Amen.